Ja nisam znala jer kako imam problema s vidom i to vrlo gadnih, to ću ti isto objasniti zašto imam i zašto su gadne. Niko nije kriv. Ja ne gledam televiziju već 2 godine. Jer ne mogu naći, jer odavde sa ovog mjesta, to nisu ni 2 metra velika, gledaj. Tamo kad vidim sada, sasvim crnilo. I vidim da je nešto drugčije crno, ali jasno ja znam da je to okvir radi, a ovo je ekran. Da slikovito na moj način objasnim. Ovo je recimo jedna dvorana u kojoj je rasvjeta 100 svijeća električne rasvjete, znači blista se. Ti slušaš, je li blista? A onda, kad ja uđem unutra, ja vidim i raspoznajem neke stvari, ali za mene je ta dvorana osvećena sa 30 svijeća.